U ovoj tjednoj emisiji Zagorska kronika donosimo priču o rastu gospodarstva i novim investicijama u Krapinsko-zagorskoj županiji. U Oroslavi je predstavljena nova investicija u proizvodni pogon uspješne metalske tvrtke koja je provedena u suradnji sa Županijskom razvojnom agencijom te Ministarstvom poduzetništva i obrta. Morali smo se zajedno pomučiti da pripremimo projekt u skladu sa pravilima koje su propisane od strane ministarstva, a naravno da se ispune svi uvjeti i mogućnosti i pretpostavke za daljnji razvoj tvrtke koji naravno ovim projektom samo dalje osiguravamo i podupiremo. Ovom investicijom će se izgraditi nova hala u koju dolazi posebna oprema koja nedostaje tvrtki. Tu nam dolazi jedna kranska dizalica nosivosti 50 tona, što nam je za sad najveći problem i zbog čega i najviše gradimo tu halu, jer su naše sve dizalice daleko manje nosivosti, a proizvode koje radimo sve su teži i sve su većih gabarita. Krapinsko-zagorska županija ovu investiciju vidi kao rezultat provedenih napora za razvoj gospodarstva. To je rezultat onoga što je stvarno mi u Krapinsko-zagorskoj županiji pričamo od tak nekoliko godina, da postoje kvalitetne firme, postoje kvalitetna poduzeća. Evo i samim, evo prije neki dan je firma objavila i rezultate i Krapinsko-zagorska županija je treća županija u državi po dobiti poduzetnika 15,7%. Uz investiciju u gradnju nove hale obilježen je završetak prvog dijela ugovora kojim se uvode nove tehnologije. Radi se o tome da smo se skupili kako bismo svjedočili i proslavili uvođenje, zapravo završetak i provođenju prvog dijela ugovora koji je bio potpisan prije godinu i pol, kada je tvrtka Orometal dobila potporu za ICT poziv, odnosno za unapređenje dijela poslovanja u smislu opreme informacijskih tehnologija. Ministarstvo poduzetništva i obrta će kroz nekoliko dana raspisati nove pozive na natječaje za fondove Europske unije koje će se odnositi na nova poduzeća te na razvoj malih i srednjih tvrtki i obrta.